Grabar-Kitarović, ministra obrane Ante Kotromanović, i dok prolazi posred zastave. Postroja Hrvatske kopnene vojske pozdravimo pješački postroj zapovjedništva specijalnih snaga. Čine ga 53 pripadnika kojima zapovjeda bojnik Ivica Kolobarić, pripadnik oružanih snaga koja je osposobljena za provođenje specijalnih operacija na kopnu, moru i iz zraka. Informacijama od po 3 zrakoplova. Prilikom preleta vođa svake grupe izvršit će prelet točno iznad Hrvatske zastave u čast Dana pobjede i domovinske zahvalnosti. Aviona, čime je omogućeno osposobljavanje novih protupožarnih pilota u matičnoj eskadrili. Nakon gornje točke, grupa će skrenuti u lijevo kako bi se po održavanje uske i precizne formacije. Nakon petlje krila Oluje, Triton u Sredozemlju, od kojih je 44 iz oružanih snaga, a 6 su pripadnici MUP-a, 2 gumena čamca. Postrojen zapovjeda bojnik Nedjeljko Milković, zapovjednik zapovjedne satnije za postroj čini 5 motornih vozila Humvee, 2 motocikla Yamaha gardijske motorizirane brigade Hrvatske kopnene vojske sa 61 motornim vozilom. Postrojen zapovjeda bojnik Ivan Radić, zamjenik zapovjednika, postiže maksimalnu brzinu od 100 km na sat. Terenske granice, granična policija koristi terenska vozila marke Mitsubishi Outlander i...
nas prolazi motorizirani postroj HRM-a. Na video zidu možemo vidjeti plovni postroj koji se trenutno nalazi u Bračkome kanalu. Čine ga 4 raketne topovnjače flotile HRM-a i 2 obuhodna broda obalne straže s ukupno 150 članova posada. Plovnim postrojem zapovjeda kapetan bojnog broda Damir Dojkić, zapovjednik flotile HRM-a, pripadnik oružanih snaga i sudionik Domovinskog rata od 1991. godine. Protubrodski raketni sustav RBS-15B, kojim su opremljene raketne topovnjače, temeljna je sposobnost HRM-a. Iza zapovjednog vozila dolaze 4 samohodne haubice 122 mm gvozdika. I poslovni postroj koji ćemo vidjeti na... Mehaniziranim dijelom postroja zapovjeda bojnik Zlatko Iživkić, zamjenik zapovjednika druge mehanizirane bojne pume gardijske oklopno-mehanizirane brigade, pripadnik oružanih snaga i sudionik Domovinskog rata od 1991. godine. '84. borbeno je gusjenično vozilo s jakim oklopom, snažnim naoružanjem i visokim manevarskim osobinama. Namijenjeno je za uništavanje protivničkih oklopnih i drugih borbenih vozila te utvrđene žive sile. Naoružan je topom kalibra 125 mm, spregnutom strojnicom PKT 7,62 mm i protuzračnom strojnicom NSV 12,7 mm. I na kraju motoriziranog postroja dolaze nam 2 samohodne Panzerhaubice 2000 155 mm. Najnovije topničko sredstvo u oružanim snagama, namijenjeno pružanju dalekometne vatrene potpore mehaniziranim i oklopnim postrojbama. Odlikuje ih optimalna zaštita posade, velika brzina paljbe u kombinaciji s velikim dometom i visokom točnosti, velika mobilnost i jednostavno održavanje ispravnosti. Danas će naši piloti proletjeti ispred vas brzinom od 900 km na sat. Dame i gospodo, to je svečani mimohod povodom Dana pobjede i domovinske zahvalnosti, Dana hrvatskih branitelja. Hvala vam što ste bili dio ove svečanosti. Vidimo se sutra u Kninu.